Ovo su priče o iznimnim ljudima i njihovim životima. Saznaćeš što su radili i kakvi su bili, ali ne samo kada su odrasli kao ljudi koji su se proslavili svojim otkrićima, izumima i postignućima. Saznaćeš nešto o njima i kada su bili otprilike tvojih godina i kada nitko nije slutio što će sve postići. Pojavio sam se na pozornici života prije više od 450 godina i odmah mi je dodijeljena glavna uloga. Zapravo, bio sam jedna od malobrojne novorođenčadi koji je uspjelo preživjeti epidemiju kuge koja se pojavila u mojem rodnom gradu Stratfordu 1564. godine. Moj rodni grad smjestio se na obalama rijeke Avon u unutrašnjosti Engleske, središtu sajmova i trgovine. Moj otac bio kožar i izrađivao je rukavice. Veoma su ga cijenili i 1568. godine postao je gradonačelnik. U stvari, o meni nema mnogo poznatih činjenica. Roditelji su mi vjerojatno bili dovoljno imućni da me u rodnom gradu pošalju u kraljevsku školu. Na nastavi smo bili od 6 sati ujutro pa sve do 18 sati i to 6 dana u tjednu. Učili smo gramatiku i latinski jezik. Prevodili smo i učili napamet Ezopove basne, Ciceronove kronike, Virgilijeve i Ovidijeve pjesme, Plautove predstave. A tko nije htio učiti, dobio bi batine. Pouzdano se zna da sam se oženio s 18 godina i imao 3 djece. Sigurno ćete pomisliti kako sam možda prerano postao otac, no morate znati da to tada nije bilo neuobičajeno. Mi smo građa od koje se grade snovi koji određuju naš mali život. Tijekom mladosti bio sam oduševljen brojnim glumačkim trupama koje su prolazile i ponekad gostovale u Stratfordu. Baš oni su me potaknuli da se odvažim i krenem na 4-dnevno putovanje pješke do Londona. Bio je to dug put. Ljudi bi ga prevaljivali na konjima u otprilike 2 dana, no ja sam to ipak učinio vlastitim nogama. U London sam krenuo sa željom da pronađem svoju sreću. U to je vrijeme London, nakon Pariza i Napulja, bio 3. najveći europski grad s više od 150.000 stanovnika. Bučan, živahan, smrdljiv, prepun vila, zalogajnica, pubova, kazališta. Zbog epidemije kuge koja je odnijela mnogo života, prosjek starosti stanovnika Londona bio je samo 20 godina. Bilo je to idealno mjesto za nekoga poput mene, ambicioznog i punog ideja. S 22 godine ne samo da sam odlično izgledao i bio prepun energije, već sam oduvijek bio vedar i dobro raspoložen te veoma vješt u govoru i pisanju. Ubrzo sam postao član kazališne skupine Lord Chamberlain's Men. Za njih sam napisao većinu svojih dijela i svake bi sezone postavili u prosjeku 7 ili 8 novih predstava. Nevjerojatno je koliko sam brzo mogao pisati i što je još zanimljivije, gotovo nikada nisam morao prepravljati ili brisati nešto. Iz mojeg je pera izlazilo pjesništvo, rečenice pune ironije i humora kojima sam opisao povijesti živote kraljica, kraljeva, grofova, gospode, strastvenih dama, dvorjanika. Svijet likova koji je za mene bio živ poput onog stvarnog. To je bilo zlatno doba kazališta i moje su predstave bile veoma uspješne. I ljeti i zimi, kazališta i dvorišta u kojima bi se prikazivale predstave bila bi prepuna ljudi koji su se uz zvukove truba i petardi gurali u prve redove. Zasigurno nije bilo lako ugoditi ukusima tako brojne i zahtjevne publike koja je često svoje raspoloženje iskazivala vikanjem i zviždanjem. A ponekad, ako im se nije svidjelo to što vide, na glumce bi bacali trule jabuke ili kruške. Na sreću, moje su predstave najčešće bile nagrađivane dugim pljeskom i željom za ponovnim izvođenjem.
Čak i kraljica Elizabeta, a poslije kralj Jakov I, pozvala moju kazališnu skupinu na nekoliko nastupa na dvoru. Tako su nastale moje tragedije poput Hamleta, Macbeta, Kralja Lira, Romea i Julije. Ili komedije, poput Sna Ivanjske noći, Mnogo vike ni za što ili Oluje, koje su mi donijele vječnu slavu. U usporedbi s dramskim djelima mojih suvremenika, ali onih iz prošlosti, moja su djela publici nudila nešto više. Primjerice, prije pojave Romea i Julije, tema ljubavi nije se smatrala dovoljno vrijednom da bude glavni motiv tragedije. Osim toga, želio sam osjetiti sve ono što su osjećali moji likovi i često sam ulazio u najskrivenije kutke njihova uma i duše. Hamletovim pitanjem Biti ili ne biti? publici sam želio prikazati pametnoga i pravednoga princa prisiljenoga da ubije strica i majku kako bi osvetio očevo ubojstvo. To učiniti i biti bezbrižan gotovo je nemoguće, a da pritom ne poludi od boli. Želiš li biti poput Williama Shakespearea? Uvijek budi sanjar i otvorena srca prema drugima. Bez lažne skromnosti, moram napomenuti da sam svojim poetskim jezikom stvorio suvremeni engleski jezik. U 16. stoljeću nisu postojala posebna gramatička i jezična pravila. Izmislio sam više od 3000 novih riječi koje su, uključujući imenice, glagole i pridjeve, a također i mnoge izreke i frazeme, koji su danas u svakodnevnoj uporabi, poput one nije zlato sve što sja ili držati u neizvjesnosti. Nakon što sam se proslavio i obogatio, umro sam 23. travnja 1616. s 52 godine, i to nakon vesele noći provedene u gostionici s prijateljem i piscem Benom Johnsonom. Danas se u spomen na taj dan svake godine obilježava Svjetski dan knjige. Nakon moje smrti, prijatelji su tiskali sva moja književna djela, od kojih ste neka zasigurno do sad već i upoznali. Sva moja djela prevedena su na većinu svjetskih jezika i do danas su dobro poznata širokoj publici. Danas me smatraju najznačajnijim piscem svih vremena, jer sam, među ostalim, svojim radom motivirao brojne književnike kao što su Charles Dickens, Herman Melville ili William Faulkner, ali i brojne redatelje. Prema mojim je djelima snimljeno više od 400 filmova, TV serija, pa čak i crtanih filmova. Primjerice Simpsoni. Međutim, najveća mi je čast što sam se našao među zvijezdama koje sam neizmjerno volio i posvetio im brojne uzvišene stihove. Nagrada koju najviše cijenim stigla je izravno od zvijezda koje su oduvijek bila inspiracija mojim stihovima. Uranovih 27 satelita nazvali su po mojim likovima. Miranda, Ariel, Titania, Oberon, Cordelia, Ofelia, Bianca, Desdemona, Juliet, Rosalind, Puck i drugi. Izgleda da zvijezde i nisu tako neshvatljive. To vjerojatno za sve nas smrtnike na zemlji znači da zvijezde možda nisu tako daleke i nedostižne kao što se čini. Za kraj dobro načulite uši, jer ovo što ću reći tiče se svakog od vas. Da, baš svakog. Ako budete pažljivo slušali ili čitali ovu ili bilo koju drugu biografsku priču i trudili se shvatiti ambicije, želje, upornost, znatiželju, ali i poteškoće ove iznimne osobe, vidjet ćete što joj je to omogućilo da ostvari nešto o čemu se i danas priča s divljenjem i zahvalnošću. Možda ćete shvatiti i da je po nečemu slična vama. Povedite se primjerom ove priče i otkrićete da je svatko od vas to isto. Iznimna osoba koja će kada poraste postići iznimne stvari.